Kako spriječiti zločine, pitanje je koje se najčešće čuje nakon što se oni dogode. Jednostavan odgovor je da sve institucije rade svoj posao i primjenjuju zakone. Međutim, ko i zašto nije radio svoj posao, posebno ko je odgovoran, pitanja su koja kod nas u pravilu ostaju bez odgovora. U prošloj godini u kantonu Sarajevo od 73 procesuirana slučaja nelegalnog držanja oružja samo su u 4 izrečene zatvorske kazne, čak 63 uvjetne. U ovoj godini od 47 slučajeva samo jedna zatvorska, čak 44 uvjetne kazne. Podaci su kantonalnog tužiteljstva. Iz upravo tih razloga što se pištoljima pravi jako teška krivična djela, mi smo i propisali to kao krivično djelo i dali osnova, dakle i izvršna i zakonodavna vlast je dala osnova sudskoj vlasti da na jedan malo žešći način se obračuna sa izvršiocima ovakvih krivičnih djela. Nažalost, izostala je adekvatna kaznena politika. I to je tek dio uzroka lošoj sigurnosnoj situaciji u ovom kantonu, federaciji pa i državi. Nakon ubojstva Denisa Mrnjavca u veljači prošle godine i tek nakon velikih prosvjeda građana, vlasti svih razina donijele su brojne zaključke koji su trebali spriječiti i prevenirati zločine. Gotovo ništa nije realizirano. Zastupnik u kantonalnoj skupštini Nermin Pećanac upozorava. Gdje su sredstva koja su namijenjena policiji, gdje su vraćanje u Sarajevo decertificiranih policajaca što ima završak skupštine, gdje je povećanje plata, ne smanjenje zadržavave policajacima koji ima završak skupštine, gdje je povećan broj policajaca što je završak skupštine bio, gdje je normativna djelatnost, gdje se oštrije sankcioniše ono što je svak svoj nivo, to ništa nije urađeno. Prosvjedi građana i blokade odavno su jedini način da se izazove reakcija vlasti. Osjećaj nesigurnosti je opći. Perverzno je da počinitelji krivičnih djela, silovatelji, ubojice, teroristi imaju na neki način veća prava od običnih građana, da su štićeni, da imaju pravo na redovite izlaske. Ostaje činjenica da i dalje nemamo dovoljno zatvorskih kapaciteta, da još nema zatvora za malodobne počinitelje teških kaznenih djela, da imamo blagu kaznenu politiku i vlast koja ni u čemu ne vidi svoju odgovornost. U demokratskim društvima za takvo ponašanje građani račun ispostavljaju na izborima.